Tuzlanski kanton ima oko 400.000 stanovnika. Robne rezerve mogu pokriti osnovne potrebe za jednu sedmicu, što nije dovoljno za slučaj nepredviđenih situacija kao što su poplave, požari i zemljotresi. Posle dugo godina nenabavljanja robnih rezervi, mi smo prvi išli u javnu nabavke osnovnih strateških namirnica za stanovništvo Tuzlanskog kantona. Počeli smo nabavljati, mislim da sad možemo podmiriti te sedmodnevne potrebe za osnovnim strateškim elementima. To su konzerve, to je brašno, to je ulje, šećer i evo sad i uradili smo veliku jednu nabavku dezinfekcijskih sredstava koji je vrlo atraktivan sad. Tender za nabavku konzervi je poništen jer nije stigla ni jedna odgovarajuća ponuda. Ni postupak nabavke jestivog ulja nije završen. Prvi put je ova vlada koja je vrlo socijalno orijentirana izdvojila određena sredstva. Mi smo, mislim da smo dobili oko 450.000 za javne nabavke. Nismo sve utrošili jer su dva tendera propala do 31.12. zbog poslovanja sa budžetom. Mi smo morali prekinuti te postupke jer smo imali žalbe. Znate kako je sa javnim nabavkama, nikad ne znate kad će završiti, oni mogu trajati do 5-6 mjeseci, mi smo ih pokrenuli kad su sredstva bila operativna, nismo ih završili, vratili smo sredstva u budžet. U ovoj godini za robne rezerve je predviđeno oko 350.000 maraka, ali u direkciji robnih rezervi, kako kažu, očekuju da će rebalansom budžeta Tuzlanskog kantona biti dodatnih izdvajanja kako bi obezbijedili zalihe barem za dvije sedmice.